Perzijski tepih priča. Da, tu je jedan tepih ručni rad, kao mapa Irana, otprilike prije 40 godina je tkan. Dvije osobe su radili, gore ima potpis. Evo, oko 3,5 godine, znači tu je 7 godina rad. Neki simboli iranskih gradova. Boja, usklad boja i dizajn i motivi predstavljaju duša Slavu i pjesmom i srca predstavlja Hafezove riječi, civilizaciju tvoje stihove naroda. čita Ovako duša ima se samo dva liječi. u svijetu. Jedan I je tako ovdje i jedan putujemo tako da kroz tepih snova, je mora biti priče istoka i takav znova. ramekti, dođite, mi smo muzej galerija Isfahan u Sarajevu.